Psalam 119. Blago onima kojima je put čist, koji hode u zakonu gospodnjem. Blago onima koji čuvaju otkrivenja njegova, svim srcem traže ga. Koji ne čine bezakonja, hode putovima njegovim. Ti si dao zapovijesti svoje da se čuvaju dobro. Kad bi putovi moji bili upravljeni da čuvam naredbe tvoje, onda se ne bih postidio pazeći na zapovijesti tvoje. Hvalio bih te s pravim srcem, učeći se pravednim zakonima tvojim. Čuvaću naredbe tvoje, nemoj me ostaviti sasvim. Kako će mladić očistiti put svoj, vladajući se po tvojim riječima? Svim srcem svojim tražim tebe, ne daj mi da zađem od zapovijesti tvojih. U srce svoje zatvorio sam riječ tvoju, da ti ne griješim. Blagosloven si, gospode, nauči me naredbama svojim. Ustima svojim javljam sve sudove usta tvojih. Na putu otkrivenja tvojih radujem se kao za veliko bogatstvo. O zapovijestima tvojim razmišljam i pazim na putove tvoje. Naredbama tvojim tješim se, ne zaboravljam riječi tvoje. Učini milost sluzi svojemu, da bih živio i čuvao riječ tvoju. Otvori oči moje, da bih vidio čudesa zakona tvojega. Gost sam na zemlji, nemoj sakriti od mene zapovijesti svojih. Iznemože duša moja, želeći bez prestanka poznati sudove tvoje. Ti si strašan prokletim oholicama, koje zastranjuju od zapovijesti tvojih. Odvrati od mene rug i sramotu, jer čuvam otkrivenja tvoja. Sjede knezovi i dogovaraju se na mene, a sluga tvoj razmišlja o naredbama tvojim. Otkrivenja su tvoja, utjeha moja, savjetnici moji. Duša moja leži u prahu, oživi me po riječi svojoj. Kazujem putove svoje i čuješ me. Nauči me naredbama svojim. Urazumi me o putu zapovijesti svojih i razmišljaću o čudesima tvojim. Suze proliva duša moja od tuge, okrijepi me po riječi svojoj. Put lažni ukloni od mene i zakon svoj daruj mi. Put istini izabrah, zakone tvoje tražim. Prionuh za otkrivenja tvoja, gospode, nemoj me osramotiti. Putem zapovijesti tvojih trčim, jer si raširio srce moje. Pokaži mi, gospode, put naredaba svojih, da ga se držim do kraja. Urazumi me i držat ću se zakona svojega i čuvati ga svim srcem. Postavi me na stazu zapovijesti svojih, jer mi je ona omiljela. Previj srce moje k otkrivenjima svojim, a ne k lakomstvu. Odvrati oči moje da ne gledaju ništavila, putem svojim oživi me. Ispuni sluzi svojemu riječ svoju da te se boji. Ukloni rug moj kojega se plašim, jer su sudovi tvoji blagi. Mile su mi zapovijesti tvoje, pravdom svojom oživi me. Neka dođe na me milost tvoja, gospode, pomoć tvoja po riječi tvojoj. I ja ću odgovoriti onome koji me ruži, jer se uzdam u riječ tvoju. Nemoj uzeti nigda od usta mojih riječi istine, jer čekam sudove tvoje. I čuvat ću zakon tvoj svagda, do vijeka i bez prestanka. Hodit ću slobodno, jer tražim zapovijesti tvoje. Govorit ću o otkrivenjima tvojim pred carevima i neću se stidjeti. Tješit ću se zapovijestima tvojim koje ljubim. Ruke svoje pružam k zapovijestima tvojim koje ljubim i razmišljam o naredbama tvojim. Opomeni se riječi svoje k sluzi svojemu, na koju si mi zapovjedio da se oslanjam. U nevolji mojoj tješi me što me riječ tvoja oživljava. Oholi mi se rugaju veoma, ali ja ne odstupam od zakona tvojega. Pamtim sudove tvoje od iskona, gospode, i tješim se. Gnjev me obuzima na bezbožnike koji ostavljaju zakon tvoj. Naredbe su tvoje, pjesma moja, u putničkom stanu mojemu. Noću pominjem ime tvoje, gospode, i čuvam zakon tvoj. To je moje da čuvam zapovijesti tvoje. Dio moj ti si, gospode, naumio sam čuvati riječi tvoje. Molim ti se iz svega srca, smiluj se name po riječi svojoj. Razmatram putove svoje i obraćam noge svoje k otkrivenjima tvojim. Hitam i ne zatežem se čuvati zapovijesti tvoje. Mreže bezbožničke opkoliše me, ali zakona tvojega ne zaboravljam. U po noći ustajem da te slavim za pravedne sudove tvoje. Zajednici sam sa svima koji se tebe boje i koji čuvaju zapovijesti tvoje.
Dobrota je tvoje, gospode, puna sva zemlja. Naredbama svojim nauči me. Učinio si dobro sluzi svojemu, gospode, po riječi svojoj. Dobroj misli i znanju nauči me, jer zapovjestima tvojim vjerujem. Prije stradanja svojega lutah, a sada čuvam riječ tvoju. Ti si dobar, gospode, i dobro činiš, nauči me naredbama svojim. Oholi pletu na mene laž, ali se ja svim srcem držim zapovijesti tvojih. Zadriglo je srce njihovo kao salo, a ja se tješim zakonom tvojim. Dobro mi je što stradam, da se naučim naredbama tvojim. Miliji mi je zakon usta tvojih, nego tisuće zlata i srebra. Ruke tvoje stvorile su me i načinile me, urazumi me i naučit ću se zapovijestima tvojim. Koji se tebe boje, vidjet će me i radovat će se što se uzdam u riječ tvoju. Znam da su sudovi tvoji, gospode, pravedni i po pravdi me karaš. Neka bude dobrota tvoja, utjeha moja, kao što si rekao sluzi svojemu. Neka dođe k meni milosrđe tvoje i oživim, jer je zakon tvoj utjeha moja. Nek se postide oholi, jer me bez krivice oboriše. Ja razmišljam o zapovjestima tvojim. Nek se obrate k meni koji se tebe boje i koji znadu otkrivenja tvoja. Srce moje neka bude savršeno u naredbama tvojim, da se ne postidim. Čezne duša moja za spasenjem tvojim, riječ tvoju čekam. Čeznu oči moje za riječju tvojom, govorim. Kad ćeš me utješiti? Postadoh kao mijeh u dimu, ali tvojih naredaba ne zaboravih. Koliko će biti dana sluge tvojega? Kad ćeš suditi onima koji me gone? Oholi iskopaše mi jamu nasuprot zakonu tvojemu. Sve su zapovijesti tvoje istina, bez krivice me gone, pomozi mi. Umalo me ne ubiše na zemlji, ali ja ne ostavljam zapovijesti tvojih. Po milosti tvojoj oživi me i čuvaću otkrivenja usta tvojih. Dovijeka je, gospode, riječ tvoja utvrđena na nebesima, od koljena do koljena istina tvoja. Ti si postavio zemlju i stoji. Po tvojoj naredbi sve stoji sad, jer sve služi tebi. Da nije zakon tvoj bio utjeha moja, poginuo bih u nevolji svojoj. Zapovijesti tvojih neću zaboraviti dovijeka, jer me njima oživljavaš. Ja sam tvoj, pomozi mi, jer tražim zapovijesti tvoje. Bezbožnici gledaju da me ubiju, a ja razmišljam o tvojim otkrivenjima. Svemu savršeno me vidjeh kraj, ali je zapovijest tvoja veoma široka. Kako ljubim zakon tvoj, vazdan mislim o njemu. Zapovijest tvoja čini me mudrijega od neprijatelja mojih, jer je sa mnom u vijek. Razumniji postah od svih učitelja svojih, jer razmišljam o tvojim otkrivenjima. Mudriji sam od staraca, jer zapovijesti tvoje čuvam. Od svakoga zloga puta zaustavljam svoje noge, da bih čuvao riječ tvoju. Od naredaba tvojih ne odstupam, jer si me ti naučio. Kako su slatke jeziku mojemu riječi tvoje, slađe od meda ustima mojim. Od zapovijesti tvojih postadoh razuman, toga radi mrzim na svaki put lažni. Riječ je tvoja žižak nozi mojoj i vidjelo stazi mojoj. Zakleh se da ću čuvati naredbe pravde tvoje i izvršit ću. Poništen sam veoma, gospode, oživi me po riječi svojoj. Neka ti bude ugodna, gospode, dobrovoljna žrtva usta mojih i sudovima svojim nauči me. Duša je moja u ruci mojoj, ne prestanu u nevolji, ali zakona tvojega ne zaboravljam. Bezbožnici su mi metnuli zamku, ali od zapovijesti tvojih ne zastranih. Pri svojih otkrivenja tvoja za vavijek, jer su radost srcu mojemu. Privolio sam srce svoje da tvori naredbe tvoje vavijek do kraja. Koji prestupaju zakon, ja na njih mrzim, a zakon tvoj ljubim. Ti si zaklon moj i štit moj, riječ tvoju čekam. Idite od mene bezakonici i čuvat ću zapovijesti Boga svojega. Ukrijepi me po riječi svojoj i bit ću živ, i nemoj me osramotiti u nadanju mom. Utvrdi me i spas ću se i razmišljat ću o naredbama tvojim bez prestanka. Obaraš sve koji odstupaju od naredaba tvojih, jer su pomisli njihove laž. Kao gar bacaš sve bezbožnike na zemlju. Toga radi omilješe mi otkrivenja tvoja.
Drhče od straha tvojega tijelo moje i sudova tvojih bojim se. Činim sud i pravdu, ne daj me onima koji me gone. Odbrani slugu svojega na dobro njegovo, da mi ne čine sile oholi. Oči moje čeznu za spasenjem tvojim i za riječu pravde tvoje. Učini sluzi svojemu po milosti svojoj i naredbama svojim nauči me. Ja sam sluga tvoj, urazumi me i poznaću otkrivenja tvoja. Vrijeme je da Gospod radi. Oboriše zakon tvoj. Toga radi ljubim zapovijesti tvoje većma nego zlato i drago kamenje. Toga radi zapovijesti tvoje držim da su vjerne. Na svaki put lažni mrazim. Divna su otkrivenja tvoja, zato ih čuva duša moja. Riječi tvoje, kad se jave, prosvjetljuju i urazumljuju proste. Otvaram usta svoja da odahnem, jer sam žedan za povijesti tvojih. Pogledaj me i smiluj se name, kao što radiš s onima koji ljube ime tvoje. Tvrdi stope moje u riječi svojoj i ne daj nikakome bezakonju da oblada mnom. Izbavi me od nasilja ljudskoga i čuvat ću zapovijesti tvoje. Svjetlošću lica svojega obasjaj slugu svojega i nauči me naredbama svojim. Oči moje liju potoke, zato što ne čuvaju zakona tvojega. Pravedan si, Gospode, i pravi su sudovi tvoji. Javio si pravdu u otkrivenjima svojim i istinu cijelu. Revnost moja jede me, zato što moji neprijatelji zaboraviše riječi tvoje. Riječ je tvoja veoma čista i sluga je tvoj ljubi. Ja sam malen i poništen, ali zapovijesti tvojih ne zaboravljam. Pravda je tvoja, pravda vječna i zakon tvoj istina. Tuga i nevolja nađe me, zapovijesti su tvoje utjeha moja. Vječna je pravda u otkrivenjima tvojim, urazumi me i bit ću živ. Vičem iz svega srca, usliši me, Gospode, sačuvat ću naredbe tvoje. Prizivam te, pomozi mi, držat ću se otkrivenja tvojih. Pretječem svanuće i vičem, riječ tvoju čekam. Pretječu oči moje jutrenju stražu, da bih razmišljao o riječi tvojoj. Čuj glas moj po milosti svojoj, Gospode, po sudu svojemu oživi me. Prikučuju se koji ljube bezakonje, udaljili su se od zakona tvojega. Ti si blizu, Gospode, i sve su zapovijesti tvoje istina. Odavna znam za otkrivenja tvoja, da si ih postavio za vavijek. Pogledaj nevolju moju i izbavi me, jer ne zaboravljam zakona tvojega. Primi se stvari moje i obrani me po riječi svojoj oživi me. Daleko je od bezbožnika spasenje, jer se ne drže naredaba tvojih. Milosrđe je tvoje, Gospode, veliko. Po pravome sudu svom oživi me. Mnogo je protivnika mojih i neprijatelja mojih, ali ja ne odstupam od otkrivenja tvojih. Vidim odmetnike i mrsko mi je, jer ne čuvaju riječi tvoje. Gledaj kako ljubim zapovijesti tvoje, Gospode, po milosti svojoj oživi me. Osnova je riječi tvoje istina i vječan je svaki sud pravde tvoje. Knezovi me gone nizašto, ali se srce moje boji riječi tvoje. Radujem se riječi tvojoj kao onaj koji zadobije velik plijen. Mrzim na laž i gadim se na nju, ljubim zakon tvoj. Sedam puta na dan hvalim te za sudove pravde tvoje. Velik mir imaju oni koji ljube zakon tvoj i u njih nema spoticanja. Čekam spasenje tvoje, Gospode, i zapovijesti tvoje izvršujem. Duša moja čuva otkrivenja tvoja i ja ih ljubim veoma. Čuvam zapovijesti tvoje i otkrivenja, jer su svi putovi moji pred tobom. Neka izađe tužnjava moja predate, Gospode, po riječi svojoj urazumi me. Neka dođe moljenje moje predate, po riječi svojoj izbavi me. Usta će moja pjevati hvalu, kad me naučiš naredbama svojim. Jezik će moj kazivati riječ tvoju, jer su sve zapovijesti tvoje pravedne. Neka mi bude ruka tvoja u pomoći, jer mi omilješe zapovijesti tvoje. Žedan sam spasenja tvojega, Gospode, i zakon je tvoj utjeha moja. Neka živi duša moja i tebe hvali, i sudovi tvoji neka mi pomogu. Zađoh kao ovca izgubljena, traži slugu tvojega, jer zapovijesti tvojih ne zaboravih.